Poštovane kolegice i kolege, prije 15-ak minuta na klupe nam je podijeljen amandman Vlade Republike Hrvatske kojim predlažu intervenirati u svoj prijedlog zakona koji smo raspravili jučer. Ja pretpostavljam da je ovaj amandman posljedica jutrošnje reakcije Udruge Franak koja je javno ustvrdila da su bili prevareni kada su dogovarali ovaj model u Vladi Republike Hrvatske jer im tada nitko nije spominjao ograničenje od 1 000 000 kuna. Vjerojatno to nije bilo ni potrebno jer prijedlog izmjena zakona koji je došao u Sabor se nije bavio odredbama članka 3, a to ograničenje da se cijeli zakon o potrošačkom kreditiranju ne odnosi na kredite veće od 1 000 000 kuna uvedeno je 2012. godine još, tadašnjim izmjenama zakona. I jučer u raspravi upozoravao sam na to da Vladin prijedlog ima u sebi niz diskriminacija. Jedna od njih je upravo iznos od 1 000 000 kuna. Druga diskriminacija je po vrsti kredita koji su nabrojeni u stavku 1 članka 3. Radi točnosti i provjere, gospodine ministre, svojim amandmanom za fiksiranje tečaja švicarca uzimate sve kredite iz članka 3 stavka 1. Dakle, ne samo stambene, nego one koje su nabrojene u stavku 1. Točka A, B, C, D, E, F, G i H. Da li je to točno? Da, je li to točno? Dakle, ovim amandmanom bi se odredba o limitiranju švicarca primjenjivala na kredite između ostalog i u operativnom leasingu i onima koji su sklopljeni sa investicijskim društvima i onima primjerice gdje je došlo do odgode plaćanja postojećeg duga sa davateljem kredita. Dakle, ovaj amandman sada ispravlja jednu od ponuđenih nepravdi jer zaštitnu klauzulu, zaštitni tečaj širi na daleko veći broj mogućih kredita pa i onih koji nisu uzeti u bankama nego recimo u investicijskim društvima. Međutim, cijelo prije podne u Saboru traje rasprava o selu i propadanju sela. I dajem prijedlog, gospodine ministre, i nakon ovog amandmana i dopunske intervencije koje ste napravili, cijeli model zakona još uvijek je intervencije nedorečen, površan i nepravedan. Nepravedan. Dizanjem limita iznad 1 000 000 kuna biti će zaštićeni recimo i oni korisnici kredita koji su kupili 4 apartmana na moru i rentiraju ga. I zarađuju prihod. Bave se djelatnošću. Ali bez intervencije u članak 1 zakona ne štitimo i ne pomažemo obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima koji je uzeo kredit za prešu za proizvodnju voćnih sokova, ušao u problem i bankrotirao ili je blokiran. Jer u članku 1 pod definicijom potrošač je samo fizička osoba koja u transakcijama obuhvaćena ovim zakonom djeluje izvan poslovne djelatnosti ili slobodnih zanimanja. To znači da se ova mjera ne odnosi na obiteljska poljoprivredna gospodarstva gdje se kao korisnik kredita pojavljuje fizička osoba, na zanatlije odnosno obrtnike i slobodne profesije. Koja je sada razlika zaštite nekoga koji je kredit u švicarcima uzeo za 4 apartmana i vlasnika obiteljskog poljoprivrednog nositelja, obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva koji je investirao u tehnologiju uređaja ili bilo što
da se zaposli, radi on i cijela njegova obitelj. Jučer u raspravi, gospodine ministre, vas nije bilo, spominjalo se i manjkavost izostanka socijalnih kriterija i pravednosti u takvoj brzinskoj intervenciji kao jedan od ozbiljnih problema. Podsjećam vas da je Hrvatska narodna banka, sad ili možemo im vjerovati ili ne, jučer objavila podatak da u tih 22 milijarde kuna u švicarcu 25% korisnika ima 66% kreditne mase sa visokim primanjima i da se ti krediti kreću oko milijun kuna. To je podatak koji je guverner iznio umjesto da je dao druge podatke gdje su se banke zaduživale, u kojoj valuti i kome su švicarce prodali da bi građanima davali kunske kredite. To nikako ne možemo saznati. I da bi mogli podržati ovaj prijedlog zakona, predlažem odgodu glasanja do srijede ujutro. Predlažem da Vlada ponovno razmotri mogućnost intervencije u članak 1, stavak 1, definiciju potrošača proširiti na obiteljska poljoprivredna gospodarstva, zanatlije i slobodna zanimanja. Tada u velikom dijelu anuliramo nepravdu koju nanosimo samo djelomičnom intervencijom. Blokiranim građanima, izgubljenim radnim mjestima i sudbinama. U ove tri kategorije koje nisu obuhvaćene zbog formulacije u članku 1 širimo nepravdu i naprosto interveniramo opet samo u zaštiti dijela građana. I zbog toga pozivam, kao što ste hitno intervenirali nakon jutrošnjeg priopćenja udruge Franak, da razmotrite i shvatite da bez intervencije u članak 1 u definiciji potrošača nećemo biti pravedni prema onima koji su ušli u dužničko ropstvo komercijalnim kreditima komercijalnim banaka. A mogućnosti za to postoje.